Dobar vam dan, dobrodošli na moj kanal Loli Secret 74. Sve vas lijepo pozdravljam. Danas ću otvoriti karte u dvije grupe. Grupa broj 1 je ova narukvica. I grupa broj 2 je ova narukvica. Pa vi se koncentrirajte na predmete i postavite si ono što želite čuti od karata. Znači, ja postavljam pitanje kartama o čemu govori njegova ili njezina šutnja, to jest o čemu govori šutnja vaše osobe i da li će poduzeti korake prema vama. Znači da vidimo za sve vas koji ste izabrali grupu broj 1 i ovu narukvicu, postavljamo pitanje o čemu, što poručuje šutnja vaše osobe do koje vam je stalo i da li će poduzeti neke korake prema vama. Da vidimo. To će biti kao savjet. Ajde, odmah ću otvoriti ove sibilice pa da vidimo onda sve zajedno. Ovako, ovdje vidimo da se, otvorit ću i ove poruke, da vidimo, pa ću na kraju sve početi čitati. Evo, tako. Ovako. Ovdje vidimo da se radi o osobi koja je u vezi. To vidimo po ovoj karti i koja, bilo da je u braku ili da je u vezi, to nam pokazuje ova karta neprijateljice, što znači druga strana vas. Ovako ću dići malo. Osoba se udaljila od vas i ne javlja se jer treba odlučiti, treba razmisliti i donijeti dobru odluku. Treba donijeti odluku. Ima malo isto bojazan, boji se da ćete ju ili da ćete ga odbiti, da ste prestali imati osjećaje prema njemu ili njoj, da ju nećete ozbiljno shvatiti. To misli vaša osoba. Sada u ovom momentu je jako loše, evo potražit će čak možda i savjet liječnika, jer jednostavno ne može spavati, u velikim je mislima i kombinira kako jednostavno riješiti taj problem prema vama. Osoba zna da vi znate da vas je olako shvatila, da je jednostavno mislila da to i nije toliko važno, međutim kad je shvatila da vas je povrijedila, jednostavno se jako iznenadila, ušla je čak u neko razmišljanje, u neki delirium, u neko... To nije bolest, to je jednostavno previše misli, previše osjećaja i jednostavno ne zna kako izaći van.
U svakom slučaju osoba želi prekid sa sadašnjom vezom koja joj ne znači ništa i osoba se nada da će to moći i ostvariti. Međutim, sada stvari stoje dosta loše. Kao što sam rekla, osoba je u jako lošem stanju jer je shvatila na kraju što vam je učinila. Možda će potražiti neki lijek za spavanje, jer definitivno ne može ni spavati, ne može ni se smiriti, misli kako to bezbolno riješiti. Moguće da je ta vaša osoba i prekinula sa prvom vezom, međutim zna i svjesna je da vas je jednostavno povrijedila i sada želi to ispraviti, želi početi drugi život. Želi zatvoriti taj dio života, tu stranicu i vratiti se u novo poglavlje života. Znači, osoba se je povukla u sebe kako bi razriješila sadašnje stanje. Zna da je pogriješila i jednostavno želi to ispraviti na najbolji mogući način. Želi započeti novu vezu s vama. Osoba želi i pokrenula se i gleda da započne s vama novu vezu, sva je u mislima i ta nova veza će početi, jer tu imamo iznenađenje, imamo i vijest, imamo pismo, znači osoba će vam se obratiti i međutim najprije želi razriješiti, želi jednostavno da to sve bude, znači donijela je odluku, ide prema vama i gleda kako da zajedno postignete da postigne s vama taj dogovor i zajedništvo. Znači, uporna je, ne odustaje, imamo tu allegrezza del cuore, znači pruža vam srce na dlanu, tako reći. Želi vam pružiti sve ono što je bilo propušteno do sada i bol koju vam je nanijela želi u svakom slučaju ispraviti. Da, znači ostavlja tu ljubavnicu ili tu vezu u svakom slučaju koja ga je ili ju je dovela do pustoši, do tuge, do potištenosti, do jednostavno jeseni u srcu, pogotovo sada kada je vidio da je s vama onako na rubu ili opstati ili jednostavno ćete vi produžiti dalje. Znači ovdje imamo, dolazi nam vijest nam je u dolasku. Ovdje znači dolazi, nešto će se završiti, nešto će se okončati sa tom viješću, dobit ćete neki poziv od te osobe ili možda će vas kontaktirati po društvenim mrežama. Uglavnom, osoba želi s vama započeti novu vezu. Uzela si je vremena da to dobro razmisli. Evo, prošlost želi ostaviti iza sebe. Kažem vam, uvijek si u mojim mislima. Nadam se, znači nada se, preljepa se i jako te želim. Meni treba još vremena. Znači, to vrijeme uzet će si svo vrijeme koje je potrebno, međutim to baš i neće biti tako dugo. I želi da se ostavi prošlost iza vas, nada se ponovnom početku, iako treba još vremena da razriješi sve svoje probleme koje ima sada, koji su joj na leđima, ona želi s vama početi iznova i nada se da će to i biti tako. Evo, dragi moji, grupo broj 1, ja vam se zahvaljujem na pažnji, a mi sad prelazimo na grupu broj 2.
Da vidimo što će nam Sibile poručiti za sve vas koji ste izabrali grupu broj 2. Znači sa istim pitanjem. Sa pitanjem o čemu govori šutnja vaše osobe i da li će poduzeti korake prema vama. Znači uzet ćemo narukvicu broj 2. Ovdje se bolje vidi. I pitamo karte o čemu govori šutnja vaše osobe i da li će poduzeti korake prema vama. Evo da vidimo što će nam poručiti Sibile za grupu broj 2. Znači za sve vas koji ste izabrali grupu broj 2. Vidimo ovdje je jasno vidljivo da ste jednostavno blokirani, da je vaš odnos u blokadi sada, da između vas nema kontakta, nema nikakvih, nema veze, međutim da je velika šutnja. Međutim, osoba vaša misli na vas, želi sastanak s vama, želi jednostavno vratiti povjerenje. Evo, želi vratiti povjerenje. Govore nam karte da između vaše osobe na koju mislite postoje velike prepreke. Vaša osoba ima problema za riješiti što se tiče isto tako i poslovno. Poslovno je, možda je u nekom dugu, možda je u nekoj poslovnoj krizi, možda je dobila otkaz, pa jednostavno želi to sve prvo riješiti pa onda da vam se obrati. Vidimo da osoba misli na vas, da misli na novce, na pobjedu, misli na kako riješiti taj problem sa vama, kako riješiti taj problem i na poslu. Jednostavno se osjeća manje vrijednom ukoliko ne riješi taj problem sa financijama. Vidimo kartu delirija, znači osoba je u nekom začaranom krugu, u nekom bunilu i misli 100% se misli vrte kako doći do promjene i kako doći do rješenja prema vama. Želi riješiti, želi vam donijeti dobru vijest, želi vam donijeti poklon, što želi jednostavno promjenu da se riješi ta promjena sa poslom, da nađe novi posao, da se riješi tih dugova kako bi vam mogla donijeti lijepe vijesti. U svakom slučaju osoba vam je vjerna i stalno misli na vas. Jako joj je stalo do vas. Evo imamo znači kartu, to je ljubavnik i ljubavnica, što znači da vi jeste par, vi jeste suđeni jedno drugome, vi ćete nastaviti vašu vezu kad osoba riješi te svoje probleme, novčane probleme. Ali ona će riješiti jel dolazi novac, znači izaći će iz tog začaranog kruga, snaći će se nekako, sve će to
biti, znači taj delirium, te brige, te misli će biti prošlost. Osoba želi s vama zajedništvo, želi s vama podijeliti i početi novi početak, završiti sa ovim stanjem. Moguće da se radi čak i o kocki, da je osoba nešto stvarno učinila što vas je odbilo od nje. Što znači da vas je jednostavno, da ste rekli da sad je gotovo. Osoba ide prema vama, želi se osloboditi okova, evo vidimo, to će poduzeti. Znači imat ćete u svakom slučaju razloga za slavlje, jer će se situacija promijeniti. Slijedi vam posjeta vaše osobe i to uskoro. Ovdje imamo također kartu danas, što znači jako brza karta, što se može dogoditi u jako kratkom vremenu. Znači prestat će to ponašanje koje baš nije doličilo vašoj osobi, izaći će iz tog pritvora, zatvora, iz tog sivila u koje je sam ili sama upala, u koje se je sam ili sama metnula pomoću svojih nepromišljenih radnji. Vjerojatno možda i ako je dobila otkaz, bila je ona sama izazvala to iz nepromišljenosti, međutim u svakom slučaju želi, dolaze bolja vremena, evo vidimo tu dolazi sunce, dolaze plodovi, dolazi brzina i vaša osoba u svakom slučaju želi vam donijeti dobru vijest. Zato je sad se povukla u sebe, zato sad šuti, jer jednostavno želi prvo riješiti i na dobrom je putu. Prvo riješiti sve te probleme koje je sama isprovocirala kako bi se mogla pojaviti ispred vas bez srama, bez da ju osuđujete i bez da jednostavno se osjeća krivom. Znači, vaša osoba želi novi početak. Želim te nazvati, ali nemam hrabrosti. Znači, želio bi već sada možda ili željela stupiti s vama u kontakt, međutim nema hrabrosti. Najvažnije je da riješi sve svoje sadašnje poteškoće i onda će biti spremna da vas nazove. Znači, osjeća da imate nepovjerenja prema njoj ili njemu, nije sigurna, ali u svakom slučaju vidi progres i želi progres i želi novi početak, jer uradit će sve kako bi došlo do tog novog početka. Evo, dragi moji, to bi bilo sve za vas, za grupu broj 2. Ja vas lijepo pozdravljam, nadam se da ćete se pronaći u ovom čitanju, vi koji ste u šutnji, koji ste u prekidu komunikacije i koji se pitate o čemu govori njegova ili njezina šutnja, o čemu govori šutnja vaše osobe. Sve vas lijepo pozdravljam, želim vam svako dobro i čujemo se u nekom narednom videu. Hvala puno, pa pa!